Juče je održana sednica Skupštine opštine Dimitrovgrad koja je sazvana po hitnom postupku pošto je odborniku Borisu Kolevu koji je u lokalni parlament ušao sa liste Srpski pokret Dveri srcem za Dimitrovgrad po pravosnažnoj odluci nadležnog suda određena kazna kućnog zatvora u trajanju od 9 meseci. Skupština je nakon žustre rasprave u sali izglasala odluku o konstatovanju prestanka mandata Borisa Koleva, nakon čega je potvrđen mandat odborniku Hristini Stojadinov sa iste liste. Opštinski odbornici su usvojili i predlog odluke o donošenju plana detaljne regulacije za izgradnju kablovske infrastrukture i objekata za transformaciju i priključenje solarnog parka Brebex na prenosni sistem. Objavljene su nove cene goriva. U narednih 7 dana do petka 18. oktobra litar evrodizela će na pumpama u Srbiji koštati 194, a litar benzina 181 dinar. U odnosu na prethodnu sedmicu i benzin i dizel poskupili su po 3 dinara po litru. Poslednjeg dana Dečije nedelje, učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole Hristo Botev su sa svojim učiteljicama organizovali humanitarni bazar na platou ispred Centra za kulturu. Ova tradicionalna akcija, koju škola godinama organizuje u sklopu Dečije nedelje, ima za cilj prikupljanje sredstava za decu kojima je pomoć najpotrebnija. Učiteljica Danijela Rangelov-Mitić ističe da su ovakve akcije od velikog značaja za razvoj empatije i humanosti kod dece ovog uzrasta. Meni je jako drago što su se i roditelji i deca odazvali ovoj humanitarnoj akciji. Drago mi je što je sve to tako masovno, što se kod dece razvija humanost, što brinemo jedni o drugima i to je mnogo, mnogo važno. Deca i roditelji su se potrudili i dobro su se pripremili. Znam da je svaki dinar važan i pozvala bih sve da ko koliko može da da i da se priključi. Na štandovima su se mogle naći oslikane saksije sa cvećem i raznovrsne poslastice koje su mališani pripremili sa svojim roditeljima. Pripremili smo kolače, cveće, narukviće od gumica i saksije. Svašta nešto. Palačinke, mafine. I kako ide prodaja? Odlično. Iris, reci nam, šta ste to danas pripremili? Pa kolače, krofnice, saksije, cveće. I kako ide prodaja? Dobro, super. Da li mislite da ćete sakupiti dovoljno novca da se pomogne Nikoli u ozdravljenju? Nadamo se. Učenici su u pripremu ove akcije uložili puno ljubavi i truda, na šta smo svi veoma ponosni, naglasila je učiteljica Biljana Mihajlović. I ove godine su se deca zaista mnogo potrudila i mi smatramo da ljubav koju su oni uložili, da naprave sve ovo i da ova prodaja uspe i ova humanitarna akcija uspe, da će zaista biti od velike koristi i onome kome to treba, da će da bude za zdravlje i za uspeh i za sreću i za dug život. Organizatori su zadovoljni učešćem građana u ovogodišnjoj humanitarnoj akciji, a prikupljena sredstva biće namenjena za pomoć u lečenju Nikole Vaceva. Na poziv Narodne biblioteke danas je u Dimitrovgradu gostovao pisac Duško Domanović. Učenici od 1. do 4. razreda imali su priliku da sa piscem razgovaraju na temu šta treba raditi da budemo dobri. Kako sam kaže, na ovakvim susretima se uglavnom trudi da ispuni ono što obeća, a to je jedno lepo druženje sa decom. Deca su ili bi bar trebalo da su svuda, jeli, otprilike isto sve ih odlikuje znatiželja, radoznalost, samo treba to nekako probuditi u njima. Ja se trudim da to probudim u njima, kao što se trudim da na neki šaren i detinjast način popričamo o tome šta je lepo, šta je dobro, u kakve ljude treba da izrastemo bez previše mudrovanja i pametovanja. U pisanju za decu trudim se da probudim kod njih uspavane vrednosti i presrećan sam kada vidim da zaista ima još mnogo dece koje imaju u istinu ogromne potencijale. Mnogo je među njima budućih velikih umova, a na nama je da to što je veliko u svakom od te dece zalivamo. Što se pisanja za decu tiče, nemam tu nikakav specijalan recept ni program. Jednostavno pišem za svoju uzrasnu grupu, budući da u takvim trenucima i sam imam 8, 9 ili 10 godina. I to dete u meni mi je najbolji pokazatelj je li napisano vredno.
dodao je Domanović. Naravno da postoji još dosta ili bar nekolicina ljudi koji se bave književnošću za decu, a koji uspevaju da ostanu na tom svetlom tragu srpske književnosti za decu, i bilo bi dobro da ih bude i više, da nas bude i više, ali i ovo sad je sasvim u redu, za zlu ne trebalo. Duško Domanović rođen je u Adranima kod Kraljeva 1979. godine. Diplomirao je na odseku za filozofiju Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Piše poeziju, kratku prozu i pesme za decu, objavljuje u književnoj periodici, na internet portalima za književnost i na svom blogu. Pogled ovu namazanu, misli se ločinka, odakle joj pare da se kremom šminka. Gradska mrlja, prezrivo sve sebi u bradu, kaže ova očigledno ne živi u gradu. Ali kad se susretoše, na čuđenje opšte, jedna drugu grle od silne milošte. Oh, prelepa moja, reče se ločinka, kako ti je čarobna ta kremasta šminka. Snoštiv galerijata Metodi Meta Petrov be otkrita izložba fotografiji na studenti, prepodavateli i doktoranti kam magistarska programa fotografija v Nacionalnata hudožestvena akademija v Sofija. Ekspozicijata vključva svobodni savremeni fotografski proizvedenija sazdadeni prez poslednite tri godini. Fotografijite obhvaštat različni sjužeti i žanrove, spodeli na otkrivaneto na izložbata docent dr. Ivan Kjuranov. Можем да видим фотографии, които са направени изцяло по съвременни дигитални технологии. Това е, да кажем, постановъчните фотографии на доцент доктор Росен Тошев. Или да видим фотографии, които са направени по класически принцип, с лента и с тип колажиране и експониране директно върху фотохартия. Фотографии, които са отново дигитални, но които може да се каже, че биха могли да се припишат към съвременната фотография от последните 15 години. Т.е. това са едни произведения, които са, да кажем, на границата между художествената фотография и изкуството, с по-голям уклон към изкуството, които интерпретират, да кажем, темата за портрета по един съвременен начин. Фотографии, които са по-живи, по-естествени, заснети в естествена среда, които също са част от една съвременна тенденция в, да кажем, неангажираната свободна фотография. Изложбата бе открита от доцент доктор Росен Тошев, преподавател по студийна и дигитална фотография, който е и един от авторите. Авторите са около 10-12 човека, като разбира се това са селектирани работи, които така най-добре биха илюстрирали нашите задачи като преподаватели и съответно тяхното решение от студентите. Същевременно с това те представят и самите автори като личности, като творчески търсения. В моите работи присъстват именно тези основни елементи. Първо, че ги създавам чрез дигитална камера, и второ, много често използвам студийно осветление. Не винаги, но много често. А в конкретните работи, които представям тук, те са си задължително със студийно осветление. Вие може да ги видите. Това са първите 4. И общо взето това са неща, които аз използвам за решаване на определени творчески проблеми. Магистърската програма «Фотография» в Националната художествена академия функционира над 10 години доста успешно, сподели доцент доктор Кюранов, един от нейните създатели. Всяка година, това, което е характерно за нашите възпитаници, идват студенти от наши бакалавърски специалности. Това са графика, илюстрация, плакат, рекламен дизайн, изкуствознание. А също така имаме и студенти, които са завършили, да кажем, с литература, с физика, с други университети, но имат интерес към фотографията и по някакъв начин чрез фотографията допълват своето развитие и се получават едни наистина много свободни, съвременни творчески резултати, които не са обременени от някакви клишета или
насилствено наложени модели. Љубителите на художественото искуство ще могат да разгледат изложбата до 29. октомври. Sinoć je u sali Edukativno-obrazovnog centra održana redovna izborna skupština Lovačkog udruženja Vidlić, na kojoj su izabrani novi članovi skupštine, predsednik skupštine i predsednik i zamenik predsednika upravnog odbora, kao i sekretar ove organizacije. Posle verifikacije mandata novim članovima skupštine, koji su predloženi od strane svih lovačkih sekcija na teritoriji opštine, pristupilo se izboru predsednika skupštine. Ovu funkciju će u narednom četvorogodišnjem mandatu obavljati Saša Mihalkov. Predsednik upravnog odbora će i u ovom mandatu biti Slavoljub Manojilov, koji se članovima udruženja zahvalio na ukazanom poverenju i obećao da će se truditi da i u narednom periodu zajedničkim snagama rešavaju probleme koje udruženje ima i realizuju sve planirane aktivnosti. Vi ste bili ovdje na skupštini, čuli ste ono što sam rekao, moja želja i ideja je da uspijemo da održimo udruženje, jer Lovačko udruženje Vidlička Dimitrovgrada postoji 125 godina po podacima koje imamo. Najstarije udruženje je na teritoriji naše opštine, najmasovnije, imamo oko 300 članova svake godine i uz pomoć lokalne samouprave, uz pomoć članova i svih naših prijatelja i prijatelja udruženja uspevamo da odolimo svim preprekama koje nam se pojavljuju, a koje se svake godine pojavljuju, uspevamo da izađemo iz svih tih problema kao pobednici i želja mi je da u narednom periodu nastavimo kao što smo do sad radili, da budemo još uspešni i ako ikako moguće još masovniji. Za svog zamenika Manojilov je i u narednom mandatu predložio Miodraga Petrova, a članovi skupštine su predlog podržali. Jednoglasno je izabran i stari novi sekretar udruženja Ševko Bašić. Za delegata u Lovačkom savezu regiona Istočne Srbije izabran je Ivica Ivankov. U obraćanju lovcima, predsednik upravnog odbora Slavoljub Manojilov govorio je o onome što je učinjeno u prethodne 4 godine, ali je najavio i niz aktivnosti u narednom periodu. Da bi one bile realizovane, pre svega važno je jedinstvo i lično angažovanje što većeg broja članova udruženja, zaključio je Manojilov. Tokom vikenda na programu su mečevi drugog kola prvenstva prve muške regionalne lige Istok. Košarkaši Dimitrovgrada igraće na domaćem terenu u hali u sportskom centru Park, a protivnik će im biti ekipa juniora iz Niša. Početak meča zakazan je za sutra u 18 sati. U devetom kolu prvenstva zone Istok fudbaleri Balkanskog gostovaće sutra u Boljevcu u domaćoj ekipi Rtnja. Meč se igra od 15 sati. Nakon 8 odigranih kola Balkanski je četvrti na tabeli sa 13 osvojenih bodova, dok je njihov domaćin šesti sa 10 osvojenih bodova. U sedmom kolu prvenstva Gradske lige Pirot fudbaleri Željuše u nedelju 13. oktobra u sportskom centru Park dočekuju ekipu borca iz Barije Čiflika. Meč se igra od 15 sati. Nakon 6 odigranih kola Željušani se nalaze na trećem mestu sa 15 osvojenih bodova, dok su njihovi gosti četvrti na tabeli sa 10 bodova na svom kontu. U drugom kolu prvenstva Prve lige Srbije u stonom tenisu ekipa stonoteniskog kluba Caribrod dočekuje As iz Šapca. Meč se igra sutra od 13 časova u hali u sportskom centru Park. Ekipa Caribrod 2 sutra u trećem kolu regionalne lige Niš gostuje u Nišu ekipi Stoni. U utakmici drugog kola prvenstva regionalne futsal lige Jug klub malog futbala Balkanski ponovo će biti domaćin u sportskoj hali u Dimitrovgradu, ovoga puta ekipi kluba malog futbala Niš 92 iz Niša. Početak meča zakazan je za ponedeljak 14. oktobar u 19 sati. KMF Balkanski prvenstvo otvorio ubedljivom pobedom. Sada im predstoji da tako i nastave. Drugo kolo regionalne futsal lige Jug. KMF Balkanski Dimitrovgrad, KMF Niš 92 Niš. Ponedeljak 14. oktobar 19 sati, sportska hala Dimitrovgrad. Dođite na futsal. Sponzor vremenske prognoze Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.
Vreme sutra u većem delu zemlje je pretežno sunčano, samo se na jugu ujutru očekuje kiša, tokom dana biće umereno do potpuno oblačno. Vetar slab i umeren, na istoku jak, severozapadni, do kraja dana u skretanju na jugoistočni. Minimalna temperatura od 8 do 14, maksimalna od 16 do 22 stepena. U Dimitrovgradu sutra pretežno sunčano i umereno toplo, vetar umeren do pojačan severozapadni, minimalna jutarnja temperatura 11, maksimalna dnevna 19 stepeni. Sponzor vremenske prognoze Green Tepih Centar. Efikasno, brzo, kvalitetno i bezbedno. Radimo na teritoriji Dimitrovgrada, Pirota, Babušnice, Bele Palanke i Niša. Kontakt telefon 069 14 14 666.